Dobre vijesti za Dubrovačku opću bolnicu. Vlada Republike Hrvatske donijela odluku o osiguranju namjenskih sredstava za podmirenje dijela dospjelih obveza bolnica prema dobavljačima lijekova u iznosu od ukupno 743 milijuna kuna za državne i županijske bolnice, od kojih će nešto više od 32 milijuna otići upravo u našu bolnicu. Više detalja za Dubrovačku je televiziju otkrio ravnatelj opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić. Ako radi se o namjenskim sredstvima, donijete na odluci vlade u iznosu oko 32 milijuna kuna namijenjenih općoj bolnici Dubrovnik. Inače, ukupni iznos koja je dodijeljen zdravstvenim ustanovama širom Republike Hrvatske je preko 700 milijuna kuna. Kao opća bolnica možemo biti jako zadovoljni jer je time vrijeme kupovanja lijekova, odnosno smanjeno sa sadašnjih 180 na 120 dana. Riječ je o poticajima koji su se, kako navodi Bekić, počeli pojavljivati nakon prve kritične situacije s veledrogerijama u jesen 2020. godine. To je situacija, znači, da je u vrijeme korone ozbiljno zaljuljala i naš ustanov, ali i zdravstveni sustav. Uvijek sam želio istaći da se nas nije bila nikad strah korone, ali jedino čega me zaista bilo strah i što me brinulo je bila ta situacija sa veledrogerijama, jer se sve to skupa događalo u vrijeme četvrtog vala. Upravo tada krenulo je još nekoliko tranši financijske sanacije. Ovo je peta ili šesta, tako da su bolnice veledrogerije sada u jednim korektnim odnosima i od tada više nije bilo prijetnji ili zastoja u isporuci lijekova. A Bekić dodaje i kako je s određenim dijelom veledrogerija postignut i sporazum o obročnoj otplati duga. Tako da ne očekujem baš trenutno nikakvu opasnost od, zaista ne vjerujem do kraja godine da će itko više prijetiti nekakvim obustavama isporuke lijekova. Dubrovačka bolnica, kako navodi ravnatelj, za sada regularno podmiruje minimalni iznos koji je potreban veledrogerijama kako bi obje strane bile zadovoljne, ali i kako bi se nastavila isporuka lijekova, pa objašnjava kako je uopće došlo do velikog duga. Manje više sada, nakon tih prvih sanacija prije godinu dana, opća bolnica i bez obzira na taj dug koji i dalje se stvara, jer je zaista došlo do porasta cijene lijekova, na godišnjoj razini je to 15%. Jasno, lijekove moraju pacijenti primati i ne možemo na njima štediti, znači terapija se mora dati. Međutim, objektivno onaj limit, ona sredstva koja dobija i u zdravstvene ustanove od strane HZZO-a za lijekove i nisu dovoljni da bi se oni mogli isporučivati i to je zapravo tajna tog nastanka duga prema veledrogerijama. Ipak, nakon isplate 32 milijuna kuna namjenskih sredstava, opća bolnica Dubrovnik i dalje će imati pozamašan dug, no smanjen na 31 milijun kuna.